Hvala gospodine potpredsjedniče. Zbog nedonošenja nacionalnog plana za mlade kojeg nemamo od 2017. godine, nismo ga imali 5 godina, sad ste ga donijeli, u radnoj skupini koja se sastala samo 3 puta, iz koje su bili isključeni uopće predstavnici najvećeg koordinativnog tijela udruga mladih, a to je Mreža mladih Hrvatske, u kojoj su pristup imali samo oni bliski HDZ-u, zbog ovoga što ste pred Hrvatski sabor uputili lažirano, krivotvoreno izvješće sa savjetovanja sa zainteresiranom javnošću koji u bitnome odstupa od službenog izvješća objavljenog 28. prosinca pod pritiskom mladeži HDZ-a, ja smatram da vi državna tajnice sa svog mjesta trebate otići zbog toga što ne radite za mlade, ne radite onaj kor vašeg posla u kreiranju politika za mlade i zbog toga što ovim što ste sada napravili između ostalog ste i loš primjer mladima koji iz Hrvatske bježe glavom bez obzira, pokazuju sva istraživanja, zbog nepotizma, klijentelizma, korupcije, a kao da to nije dosta, sada im pokazujemo da je poželjno, dobrodošlo na najvišim državnim razinama i krivotvoriti dokumente i upućivati takve dokumente u Hrvatski sabor. Rekao je jedan političar, narod koji ima ovakvu omladinu ne treba brinuti za svoju budućnost, a danas bi se moglo slobodno reći da mladi koji imaju ovakvu vlast u Hrvatskoj se itekako trebaju brinuti za svoju budućnost, jer s ovakvom vlašću budućnosti za njih u Hrvatskoj nema. Ako žele marljivo učiti, raditi, živjeti od svoga rada, osnovati obitelj, imati nekakvu perspektivu, kupiti stan, otići od roditelja prije 32. godine iz roditeljskog doma, osamostaliti se, što je nekakav najviši prosjek u Europskoj uniji, naši mladi se zadržavaju kod roditelja. Ako žele uključiti se u politiku, uključiti se u udruge, svugdje, gdje god krenu, nailaze na zidove. Pravila koja ste vi postavili u posljednjih 7 godina, zezni, zamuljaj, prevari, idi kraćim putem, budi poltron, sagni glavu, spusti pogled, trpi, sagni se, polomi kičmu, vjeruj autoritete, vjeruj da ima Boga u politici. To je sustav na koji mnogi od njih neće i ne žele pristati. I zbog toga oni odlaze i napuštaju ovu zemlju. Kroz ovaj zakon trebali smo, nažalost, unaprijediti njihovu participativnost u samom političkom životu, da kao savjetodavno tijelo na najnižim lokalnim razinama imaju pristup donošenju odluka, kreiranju politika koje se tiču njih. I tu ste uspjeli zabrljati. I naprosto može vas biti sram, jer neki mladi ovo gledaju, neki mladi prate itekako što radi vaš Ured za demografiju i mlade, krajnje su razočarani i u vama ne da ne vide zaštitnika svojih interesa i nekoga ko treba pokrenuti stvari, nego vide onoga ko radi kontra njih. I to je ono što sigurno nije dobro, a na ovakav način se gubi i povjerenje mladih u politiku, u institucije, općenito u sve nas. Iako jedna lasta ne čini proljeće, ima i svijetlih i ružnih primjera, ali ja smatram da niste smjeli sa ovakvim sramotnim pristupom doći s ovakvim zakonom i inzistirat ćemo na tome da se o ovom zakonu ne glasuje, jer izvješće koje je sastavni dio ovog prijedloga zakona je falsificirano, krivotvoreno i drugačije od službenog izvješća koje ste trebali uputiti paralelno s ovim zakonom. Završno ću u ime kluba za...